Sunset danas od 18 sati. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin laže. Pa žao mi je zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Sunset danas od 18 sati. Duhovni vođe s Kaptola poručuju, zdravstveni odgoj razara čovjeka. Mrsić demantira sastanak o novom rezanju plaća. U Saboru nikad dosadno, pale optužbe za etničko čišćenje. Raspad kaubojske generacije, Goluža prekrižio Balića i Lozerta. Sunset danas. Po mom dubokom uvjerenju nije u skladu sa hrvatskom tradicijom. Ali ne samo nije u skladu sa hrvatskom tradicijom, program je puno opasniji. Jer u nekim dijelovima on razara čovjeka. Stav je ovo zagrebačkog nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića kada je riječ o zdravstvenom odgoju koji se uvodi u škole. Nije trebalo dugo da iz Sabora krene kanonada prema Kaptolu. SDP-ov Nenad Stazić odgovorio je na optužbe da se vladajući ponašaju protivno tradiciji i volji većine. Mislim da se ovdje radi o nedopustivom, teškom zadiranju crkve u jednu tako svjetovnu stvar kao što je obrazovanje. Gledati, do sad se na vjeronauku tumačio jedan način postanka svijeta, u zemljopisu sasvim drugi. U biologiji se i danas u školi uči da je čovjek nastao na jedan način, a na vjeronauku da je nastao na drugi način. Pa nikakvih problema nema. Njegovo mišljenje ne dijeli HDSSB-ov Dinko Burić. Mi smo odavno rekli da za HDSSB gej nije okej. Prema tome nametat teze da je homoseksualnost prirodna stvar, da je homoseksualan i heteroseksualan način života jednak, ne samo da nije za nas prihvatljiv, on je za nas i protuprirodan. Burić dodaje da crkva ima pravo komentirati zbivanja u društvu, a vladajuću koaliciju optužio je da siluje demokraciju. Očekivano, zdravstvenom odgoju, točnije onom dijelu koji se bavi seksualnošću, protivi se i HDZ-ovac Darko Milinović. Kao roditelj, prije svega kao roditelj, mi je apsolutno sporan taj dio zakona. Još jednom napominjem, on dira u privatnost obitelji, on dira u privatnost tradicije. Dozvolimo svakom, vi meni, zakon nama, ja vama, da odgajate svoju djecu u onom svjetonazorskom pravcu u kojem živite i kako živite. E, mi ćemo samo podsjetiti da je Milinović na isti način kao ministar donio zakon o umjetnoj oplodnji, jedan od najkontroverznijih i najrestriktivnijih zakona u Europi. Zbog tog zakona mnogi su parovi morali ići u inozemstvo. U prijevodu, Milinović je također nametao svoje stavove kada je bio na vlasti. Sunset danas. Nakon što je objavljena vijest da se u Banskim dvorima razmišlja o smanjenju osnovice na plaću od 5% ovisnima o proračunu kako bi se izbjeglo smanjenje rejtinga, reagirali su i zastupnici. HDSSB-ov Zoran Vinković. To sasvim sigurno neće spasiti Hrvatsku od ovog bauljanja hrvatske vlade. Predlažem da se onom kvizu milijunaš postavi nagradno pitanje koliko Hrvatska ima u stvarnosti poreza i da to treba biti pitanje za onih milijun kuna. To ne bi ni onaj mali Indijac iz onog filma Milijunaš koji je nagrađen Oskarom odgovorio. Iz Hrvatske stranke umirovljenika Silvano Hrelja ne zna o čemu je riječ i dodaje da se o tome u vladajućoj koaliciji nije raspravljalo. Tada idemo u jednu negativnu spiralu jer samim bilo kakvim rezanjem plaća dolazi do smanjenja doprinosa. Dakle, s jedne strane štediš, s druge strane se otvara još veća provalija. Dakle, ovo o čemu se sada razgovara sa sindikatom, to su božićnice, to su regresi, to je praktički određeni manevarski prostor i izvan toga ne postoji ništa da ne bi štetno djelovalo na proračunu. SDP-ova Dragica Zgrebec kaže da su u proračunu predviđena sredstva za plaće po sadašnjim uvjetima.
ali ako se proračun prekorači, morat će se smanjivati. Ako se plaća tada ne smanje, dolazi do pada rejtinga. Pad kreditnog rejtinga znači da će svi reprogrami kredita biti pod nepovoljnim uvjetima, a s obzirom da smo mi u situaciji već godinama da ne otplaćujemo glavnicu, nego samo vršimo reprogram, u zadnjih nekoliko godina smo imali problemi plaćanjem kamata, zaista bi to bio veliki problem za Hrvatsku. Za HDZ-ovog Đuru Popijača ove najave su samo pokazatelj da vlada ništa nije radila u posljednjih godinu dana. To je direktna posljedica svih onih negativnih kretanja upravo u gospodarstvu. Imate 350 tisuća nezaposlenih, imate 40 tisuća više ljudi koji dobivaju naknadu iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i sve je to pritisnulo na proračun i oni očigledno da li hoće ili neće vidjet ćemo, ali to je još jednom kažem posljedica svega onoga što se dogodilo u hrvatskom gospodarstvu. No na kraju je sve demantirao ministar rada Mirando Mrsić. To što piše u određenim medijima nije se desilo i vlada u ovom trenutku ne razmišlja o tom modalitetu. Želimo da se stvari riješe kroz granske kolektivne ugovore, dogovorom i razgovorom za stolom. Soundset danas. Dramatična nezaposlenost zasigurno je tema godine, a ne mjeseca. Posljednji podatak od 348 tisuća nezaposlenih jučer je šokirao javnost, no ne i ministra Rada Mrsića, koji je najavio daljnji rast. Post festum oglasio se i šef Pantovčaka Ivo Josipović, koji je vladi udijelio žuti karton zbog nečinjenja. Čuli smo i nadležnog ministra da očekuje, nažalost, da će ova gospodarska situacija još jedno vrijeme generirati nezaposlenost. Mislim da s druge strane treba reagirati, da ne treba čekati naprosto pasivno rast broja nezaposlenih. Jedini način, zaista jedini način je rast gospodarstva, investicija, poduzetništva i vjerujem da to svi razumijemo. Zabrinjavajuće situacije dotakao se i premijer Milanović, koji je dan proveo držeći predavanje splitskim studentima. Poručio im je kako Hrvatskoj treba veći broj iskoristivih diploma, ali i priznao da vlada ne može zadržati mlade u zemlji, barem administrativno. Soundset danas. Još malo saborskih aktivnosti. Umjesto rasprave o partizanima i ustašama, slušali smo onu o Srbima i Hrvatima. Nemoj stari moj, krivi smo mi što smo ih pustili. Povod je bio konačni prijedlog zakona o prebivalištu kojim se želi srediti kaos u popisu birača. Policija će imati pravo odjaviti osobu za koju se utvrdi da ne živi na adresi na kojoj je prijavljena. Iz evidencije se neće brisati izbjegli Srbi koji su u programu povratka, što je zasmetalo HDSSB-ovom Dinku Buriću. Prema njemu, zakon diskriminira Hrvate iz BiH, jer će oni svoje pravo moći ostvariti samo u konzulatima. A s druge strane ćemo imati i dalje činjenicu da ćemo prilikom svakih izbora imati situacije da će hrvatski građani srpske nacionalnosti koji trenutno žive u Republici Srbiji autobusima biti dovođeni ovdje kako bi konzumirali to svoje pravo i lijepo se vratili tamo gdje u biti u istinu mnogi od njih i ne svojom voljom trenutno žive. Za razliku od Hrvata u BiH, Srbi su na traktorima bježali iz Hrvatske i često imaju samo hrvatsko državljanstvo, upozorava Milorad Pupovac. Ako ćete tako gledati na stvari i tako izjednačavati ljude, onda naravno da govorite na temelju predrasuda. I ne samo predrasuda, nego na temelju licemjerja. I ne samo licemjerja, nego na temelju politike koju ne može čovjek okarakterizirati, nego zadržavanje politike etničkog čišćenja koje biste htjeli da postoji u ovom zakonu i da ovaj zakon bude dodatno sredstvo za cementiranje politike etničkog čišćenja. I na noge je skočila pravašica Ruža Tomašić, optuživši Srbe za rat i poručivši da svatko mora platiti svoje grijehe. Izgleda ovdje po vama sve smo mi krivi i sve smo mi zakuhali, sve su Hrvati zakuhali. Znamo kako je zakuhano, znamo ko mora odgovornost osjeti, idemo čistiti to po redu. I Pupovac je nakon toga napustio sabornicu. Soundset danas. Kad naš brod mogi, mogi. Sve koji su ostali šokirani ukidanjem brodske linije Rijeka-Dubrovnik mogao bi razveseliti riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Obi je naime potegao svoje socijaldemokratske veze i pismom poručio ministrima Siniši Hajdašu i Slavku Liniću kako ne misli tek tako odustati od dužobalne linije. Jer ona prije svega doprinosi turističkom imidžu Hrvatske i to je linija koja, dakle, u tom kontekstu ima svoje značenje čak ako i ne ostvaruje dobit.
Obersnel je podsjetio kako plaćajući dizel gorivo Jadrolinija od svake litre u državni proračun daje 1,20 kuna za održavanje cesta. Na tom tragu je njegovo rješenje ove situacije. Kada bi se Jadrolinija, a i ostali brodari, oslobodila barem za 50% od tog iznosa, to bi bilo više nego dovoljno da se isfinancira ova brodska linija od Rijeke do Dubrovnika. Zanimalo nas je i imali ikakvih povratnih informacija iz ministarstava. S obzirom da sam to poslao tek nedavno, do sad nisam dobio nikakav službeni odgovor, ali postoje određene naznake da bi se rješenje moglo naći na tom pravcu. Sunset danas. U Dini i dalje bez proizvodnje, ali i bez plaća. Radnici iz toga najavljuju nove prosvjede. Sindikalac Predrag Mihaljević ističe da investitor želi nastaviti proizvodnju, no ne može do deblokade računa i priključenja na električnu mrežu. Radnici su u situaciji da ni ovog Božića neće dobiti plaće i zato idemo u prosvjede. Pošto se investitor ograđuje da nije njegova ugovorna obveza isplatiti sve za ostale plaće, nego da je to obaveza Vlade Republike Hrvatske. I evo, mi nemamo drugog načina nego da do svojih prava dođemo prosvjedima. A vladu prozivaju i u Zagrebu. Iako je RIZ jedna od rijetkih tvrtki koja u inozemstvu dogovara uspješne i unosne projekte, vlada smanjuje vodeće ljude. Sindikalistica Marina Glokević ističe kako su Rizovci protiv smjene predsjednice nadzornog odbora Vesne Čižmar. Ne želimo da nam se ponovno dogodi da nam se instalira uprava, a na taj način sa ovom smjenom očito je da se želi opet podobne politička uhljebljenja i to na način da onda imaju većinu u nadzornom odboru, a cilj je da se smjeni uprava. Rizovci su uvjereni da netko, uključujući i visoko pozicionirane vlastodržce, opstruira poslovanje njihove tvrtke. Sunset danas. Vjerovali ili ne, vi možete mijenjati svijet. Geslo je pod kojim će se održati ovogodišnja akcija Hrvatskog Caritasa za 1000 radosti. Ravnatelj Hrvatskog Caritasa, monsignor Fabijan Svalina, pojašnjava kako možemo pomoći sugrađanima. To je da možemo platiti novčanu donaciju na račun Hrvatskog Caritasa. Možemo to učiniti i pozivom na donacijski telefon Hrvatskog Caritasa 060 9010 ili nekom drugom intervencijom koja se može činiti prigodnom za ovu zgodu. Ove će se subote na glavnom zagrebačkom trgu prodavati božićna drvca Hrvatskih šuma. Akcija se provodi na državnoj razini, no u Zagrebu će biti zabavno, čemu svjedoče i prosvjetiteljski citat iz Zmaja od kamenitih vrata Milana Bandića. Možda majke Tereze iz Kalkute, koja je, pokušat će citirati, nadam se da će uspjeti. Rekla da u svijetu je više gladi za ljubavlju i prihvaćanjem nego za kruh. A naš veliki misionar, otac Ante Gabrić, je rekao da ne možemo biti sami sretni, da je sreća u dijeljenoj sreći. Ta dva citata od dvoje velikih ljudi najbolje govori i oslikavaju trenutak u kojem živimo i taj javni poziv da činimo dobra djela. Unatoč svemu, i dalje nažalost ostaje činjenica da se onih kojima je pomoć stvarno potrebna, umjesto kroz cijelu godinu, prisjećamo samo onda kada nas neki blagdan na to potakne. Sunset danas. Nije samo kod nas ludo. Ministri vlade Federacije BiH tužili su svog premijera Nermina Nikšića i to jer je tvrde samostalno zabranio izbor novog vodstva Razvojne banke Federacije BiH. 8 ministara u kaznenoj prijavi tvrdi da je Nikšić zlorabio službeni položaj i ovlasti, omogućujući produljenje mandata aktualnom direktoru banke Ramizu Džaferoviću. Turska, Iran i Kina zemlje su s najvećim brojem novinara u zatvoru. Prema informacijama Američkog odbora za zaštitu novinara, na crnoj listi su i Eritreja, Sirija, Vijetnam i Azerbajdžan. Trenutno je, procjenjuje se, iza rešetaka 232 novinara, što je 50% više nego lani. Iako je sve manje priče o apokaliptičnom smaku svijeta 21. prosinca, astrolozima se ne sviđa niti sutrašnji datum, 12.12.2012. Zbog stresnog preklapanja Merkura i Neptuna, medijski bi svijet mogao doživjeti kolaps, zbog čega je sve dokumente potrebno arhivirati na USB, tvrdi astrologinja Jessica Adams. Krenite. Sunset danas. Sport.
Izvornik rukometne reprezentacije Slavko Goluža nemalo je iznenadio svojim popisom 28 igrača na koje računa za pripreme za svjetsko prvenstvo u Španjolskoj. Na popisu naime nema prekaljenog vratara Venija Lozerta i ono još važnije Ivana Balića. To je malo odluka, vidjeli ste da nema ni Lozerta i prva alternacija je tu Drago Vukoš koji nakon povrede igra jako dobro i sigurno da smo bili rekli da ćemo neke za ovo prvenstvo poštediti. Ja sam pratio i neki jedan utakmicu protiv Atletico Barcelona i poslije te utakmice sam tako odlučio. Nije to nikako sada da se neki tsunami diže, što se kaže. Već je otprije poznato da su Goluža i Balić bili na ratnoj nozi, a sada je to samo i potvrđeno neuvrštavanjem na popis. Nismo se čuli, nisam mogao dobiti. Vjerovatno je i on je svjestan da nije baš u natjecateljskom jednom ritmu, a meni u ovome trenutku trebaju zdravi igrači bez obzira na imena. No teško da ovo drži vodu. I drugi vanjski igrači, Bičanić, Lacković i Duvnjak, su u problemima s ozljedama, ipak su na popisu. Čelni čovjek hrvatskog rukometa Zoran Gobac je pak okrenuo ploču pa brani izbornika. Tvrdi da je do Balića nemoguće doći i da je on taj koji je poručio da ne želi kontaktirati ni sa kime iz rukometnog saveza. Ivano ipak mora imati sluha i ostaviti broj izborniku da ga može kontaktirati. Međutim, vjerojatno Ivano odlučio da ne želi kontaktirati s izbornikom i tako je bilo. Dodajmo da će rukometaši odraditi kratke pripreme, potom odigrati dvije prijateljske utakmice s Norveškom u Puli i Umagu. Na svjetsko prvenstvo odlaze 10. siječnja. Sunset danas. Malo po malo, evo nas na kraju Sunseta danas, emisije koju je realizirao Teo Tvrdejić, vodila Željka Šaponja. Novinari Bruno Perić, Marko Štefelić, Ante Ljubičić, Ivan Barbarić i Nina Goleš. Urednica Ana Marija Hrvojić. VD direktora programskih sadržaja Matija Trupirnović. Evo, ako želite poslušati što smo danas pričali, snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.sunset.hr. Sunset danas. Vrijeme. Sunčano, u slab do umjeren vjetar u cijeloj zemlji. Očekivana jutarnja temperatura od minus 19 na kopnu do nule na Jadranu. Najviša dnevna pak oko nule na kopnu do ugodne desetke u priobalju. Sunset danas. Prometni info. U prometu uvijek treba biti oprezan, a posebno danas jer kolnici su mjestimice mokri ili vlažni te skliski u većem dijelu zemlje. A zbog niskih temperatura moguća je poledica. Vozače upozoravamo da na put ne kreću bez zimske opreme. Na Jadranskoj magistrali između Karlobaga i Svete Marije Magdalene zabranjen je promet za autobuse na kat, vozila s kam prikolicama i motociklima. Sretan put! Slušali ste Sunset danas. Sunset danas.